poslije mi se psihijater ispričavao, jer da me ne može individualno obraditi. Kaže, vas je previše, a nas je premalo. Da pitam Sonju, ona nije na tom odjelu, ali zna sestre, zna doktore. Pa može se naći neko ko ti može pomoći. Ovaj monolog samo je isječak iz tek najavljene predstave Žaba. Zašto se predstava zove Žaba, mi ne pada na pamet da vam otkrijem, nego ćete morati doći na predstavu i sami shvatiti o čemu je riječ. Ali svako će vjerojatno doživjeti na svoj način ovaj predstavu, odnosno na svoj način će si protumačiti zašto se predstava zove Žaba. Nastala je po tekstu Dubravka Mihanovića i 19 godina kasnije priča je jednako aktualna. Mogu reći samo da je zapravo tema univerzalna. To je trauma koja ostaje u nama iz rata, bilo kojeg rata. Radnja je smještena u Brijačnicu, a sve se odvija u jednoj večeri. Badnjoj večeri i sve je dakle smješteno u nekih sat i pol vremena u jednoj Brijačnici. Onako jednoj Brijačnici koja više takvih Brijačnica ne postoji. Drama je to koja se ističe uz neočekivane obrate pretvara u psihološki triler. Glumačku ekipu čine Slavko Radovanović, Ivan Knežević te Moreno Mijatović. Glavnu ulogu no i redateljsku palicu nosi Silvio Stilinović. Ja bih samo htio pohvaliti kompletnu ekipu od samog teksta koji je prilično zahtjevan i Silvija koji je to sve osmislio i glumaca koji su jako, jako, jako dobri, iznenađujuće koliko dobri, u jednom jako ozbiljnom tekstu koji prilično drame ima u sebi. A svi smo proživjeli tako šta, u stvari mi sami ili naši roditelji ili ne znam ja već bake i djedovi. Jedna je ovo u nizu predstava koju je satiričko kazalište mladih u ovoj godini dovelo na kazališne daske. U ovoj godini satiričko kazalište mladih napravilo je Dnevnik Adama i Eve, premijera, ljubavno prvi pogled, premijera na županijskoj smotri, evo sad Žaba. Dakle, za jedno malo kazalište, zaista jedan impozantan rezultat. Premijera Žabe sljedećega je utorka 25. travnja u Centru mladih u 19.30.